Eva, pripremaš izložbu u Koprivnici. Kada će ona biti i što ćeš izlagati? Pa evo, znači izložba će biti 9. travnja u 19. sati u župi Blaženog Alojzija Stepinca u Koprivnici u dvorani Stepinac. Možeš li nam reći koji će to biti radovi koji će biti izloženi? Pa znači, ona izložba će biti u dva dijela. Jedan dio će se sastojati od slika, od slika hrvatskih svetaca i blaženika, a drugi dio će biti, znači, radovi koje sam posvetila domovini. A zanimljiv je naziv izložbe? S Isusom u patnji. Zašto? Pa evo, nekako sam to sve povezala jer su, ono, sveci su bili, znači, svoju patnju su proživljavali s Isusom. Tu nam mogu biti uzor, a i ove slike koje su posvećene u domovini, nekako sam te slike prikazala kroz Isusov križni put, znači kao postaje križnog puta, pa je zato ono s Isusom u patnji. Evo, izložba dakle započinje još u vremenu korizme. 9. travnja će biti samo otvorenje, ali ona neće trajati samo jedan dan, do kada će moći biti razgledana. Znači izložba će biti tamo izložena mjesec dana i ovoga, tako da će moći evo mjesec dana ljudi imati vremena pogledati. Bilo bi mi drago da dođu, da vide. Znači, to su one slike koje sam ja objavljivala na svojim društvenim mrežama, koje već i neki znaju, tipa, znači, ono, Vukovar na Golgoti, znači, vodotoranj između dva križa, onda djevojčica u plavom kaputiću, i tako još ne. Onda one slike koje sam posvetila, mislim, vrijeme potresa koje su nastale, znači, Isus koji nosi zvonik katedrale, onda ona slika iz Petrinje kad su skidali onog čovjeka s kuće, kao Isusa skida iz križa. I evo, tako, takve slike će biti. Program otvaranja, bit će tu i gosti? Da, znači, mislim, bit će glazbeni dio. Moja sestra je operna pjevačica, tako da će ona pjevati. Možda još ne znamo, ali vjerojatno će biti možda neko svjedočanstvo, naše obiteljsko. I evo, to je to.